Gospođo predsjednice, štovane gospođe i gospari vijećnici, nedavno ste, oba pitanja dakle upućujem gradonačelniku, nedavno ste novcem poreznih obveznika grada Dubrovnika odlučili subvencionirati pripreme za državnu maturu u nedavno otvorenoj privatnoj gimnaziji. Svakako lijepo da u gradu postoji jedna privatna škola, no iz već renomirane dubrovačke gimnazije izašli su do sad mnogi priznati i poznati kadrovi. Moje pitanje, zbog čega ste odlučili subvencionirati priprema za maturu u privatnoj školi, a ne dati prioritet dubrovačkoj gimnaziji?